Tu se na početku da prije svega poželim vatrogascu DVD-a Kustošija koji je ozlijeđen, hvala Bogu čini se lakše u noćašnjoj intervenciji, da se što prije oporavi, da ga puste doma iz bolnice i hvala još jednom zagrebačkim vatrogascima što su uvijek tu kad god treba. Usuđujem se reći da je to od svih gradskih komunalnih službi, službi za žurne intervencije, da su jedino vatrogasci ostali na onoj razini na kojoj to Zagreb zaslužuje. No, danas ovu presicu smo u ime Plavog grada sazvali prvenstveno zbog toga da bismo Zagrepčane, da bismo naše sugrađanke i sugrađane pozvali na oprez. Na djelu je u ovim ljetnim danima još jedan pokušaj obmane i manipulacije, ja bih rekao i laži i prijevare od strane gradonačelnika Tomaševića, koji je, podsjetit ću, prije nekoliko mjeseci, postupajući loše, dajući iznimno visoku ponudu na natječaj HERA-e za opskrbu Zagrepčana plinom, nakon 162 godine izgubio pravo opskrbe plina zagrebačkih kućanstava od strane Gradske plinare Zagreb. I taj Tomašević svoj loš potez sad pokušava jednim dosta nerazumnim ponašanjem, obmanjujući građane ili pokušavajući ih obmanuti, na neki način popeglati, ja bih rekao popraviti, ali ne opet transparentno i otvoreno, nego on šalje, vidjeli ste, desetke tisuća letaka građanima u kojima im kaže, ako potpišete ugovor s Gradskom plinarom Zagreb, taj plin će biti za vas jeftiniji nego što će to biti od zakonito odabranog distributera Međimurje plina. Ono što je važno reći, da Tomašević ni u jednom trenutku ne govori a koja će to biti cijena plina, da li je osigurao dovoljne količine plina, da li će ta cijena trajati cijelu ogrjevnu sezonu, godinu dana, koja će navodno biti niža, ili će to trajati možda mjesec ili dva dana, pa će nakon toga on Zagrepčanima poskupjeti plin. Znači, niz je nejasnih situacija, osim što se, ja bih rekao, u jednoj maniri tog trgovačkog marketinga, igrajući i na emocije Zagrepčana koji su jako vezani za Gradsku plinaru Zagreb, pokušava reći potpišite ugovor s nama, mi obećavamo da ćemo biti jeftiniji, ali trenutno to ničim niti jančimo niti dokazujemo. A koliko je puta Tomašević prevario i obmanuo Zagrepčane, suvišno je govoriti. E sad, ono što se postavlja pitanje i koje se samo po sebi nameće, je li se gradonačelnik Tomašević zaista toliko pogubio, je li on uopće zna što radi? Jer on nas je uvjeravao prije dva mjeseca da ta najviša cijena koju je on ponudio za opskrbu plina Zagrepčanima je jedina moguća. Da je jedino ta cijena koju Gradska plinara Zagreb može ponuditi i po kojoj može biti rentabilna. Onda je čak i pokrenuo sudski postupak braneći tu najvišu cijenu. I sad odjednom šalje letke Zagrepčanima i kaže ne, ne, mi ćemo vama isporučivati plin po puno nižoj cijeni. E sad, zbog čega tu puno nižu cijenu nije ponudio i na natječaju? Ili je lagao tada, kad je tvrdio da ne može ponuditi nižu cijenu, ili laže sada kada tvrdi nakon dva mjeseca da može ponuditi nižu cijenu. Ili se on jednostavno pogubio. Jer upravljati ovakvim gradom, još k tomu holdingom pa i plinskim biznisom, je nešto što očito Tomašević ne može, zašto on nema kapaciteta i potencijala. Pa ja još jednom apeliram na građane da budu oprezni. Oprezni, mi volimo i pokušat ćemo sačuvati Gradsku plinaru Zagreb u godinama koje su pred nama, ali ne na način da Tomaševićeve promašaje skupo plate Zagrepčani. Ne na taj način. I ako će se spašavati plinara, ona se mora spašavati na transparentan i jasan način. Da se točno kaže koliko to spašavanje košta i tko će to platiti. S druge strane, pozivam gradonačelnika da već danas objavi koja je to niža cijena po kojoj će on isporučivati plin Zagrepčanima i koliko će to dugo trajati. Da li će to biti za sljedećih 12 mjeseci? Kako bi se građani mogli odlučiti? Da li će ostati kod zakonito izabranog koncesionara Međimurja plina ili će sklopiti ugovore s Gradskom plinarom Zagreb? Ukoliko to jasno i žurno gradonačelnik ne objavi, nije očekivati od građana da potpisuju ugovore s Gradskom plinarom Zagreb i da time riskiraju da budu debelo prevareni i da u sezoni ostanu bez opskrbe i da taj plin bude znatno skuplji nego što će biti kod Međimurja plina. Evo, toliko. Ako imate pitanja na ovu ili na neku drugu temu, rado.